Dobrodošli natrag, dragi roditelji. Vjerovali ili ne, došli smo do našeg posljednjeg Q&A videa. U ovom videu davat ćemo odgovore na pitanja kako odgajati sretno dijete te kako poticati razvoj emocionalne inteligencije i samoregulacije. Te zapravo na koji način i koliko je važno razvijati emocije i prepoznavanje emocija kod djece. Dobili smo puno zanimljivih pitanja, tako da krenimo. Ivana nam je postavila prvo pitanje i ono glasi: u kojoj dobi je najvažnije razvijati samoregulaciju djeteta? Samoregulacija djeteta najviše se razvija u fazi ranog djetinjstva, da budemo precizniji, od 2. do 5. godine. Naime, ona se nastavlja razvijati i kasnije, kroz cijelo djetinjstvo i kroz adolescenciju, a nekako značajniji napredak se postiže u predškolskoj i u ranoj školskoj dobi, kada djeca nekako uče i kako se nositi sa frustracijama, kako pratiti upute, te isto tako kako odgađati zadovoljenje potreba. Nam je postavila pitanje: možete li mi objasniti kroz primjer na koji način možemo razviti bolju samoregulaciju djeteta prema jedenju slatkiša? Dijete mi ima 5 godina i bezuspješno pokušavamo kontrolirati jedenje slatkiša. Draga Petra, hvala puno na ovom pitanju. Ovo je zasigurno jedna situacija s kojom se nosi puno roditelja, tako da ćemo pokušati ovo objasniti putem primjera. Dakle, za početak, s obzirom na to da se radi o 5-godišnjem djetetu, pokušat ćemo prilagoditi sami primjer tome. Ono što je najvažnije je da za početak uspostavite jasno pravilo. To pravilo može recimo biti: slatkiši se ne smiju jesti prije ručka, odnosno vrijeme za jedenje slatkiša je isključivo nakon ručka. Još jedno pravilo može biti: slatkiši se jedu samo x puta tjedno. Evo, za ovaj primjer ćemo uzeti: jesti ćemo slatkiše 3 puta tjedno. Ono što je recimo kao neki drugi korak važno, to možemo napuniti određenu kutiju koju imamo sa omiljenim slatkišima djeteta. Dakle, dozvolimo djetetu da samo odabere koje će slatkiše staviti unutra. I treći korak, zajedno nekako sa djetetom izradimo vizualizaciju tjedna. S obzirom na to da se radi o 5-godišnjem djetetu, možemo uzeti u obzir da još ne zna dobro čitati i pisati, tako da možemo svaki tjedan zapravo prikazati određenom slikom ili nekakvim simbolom. Isto tako, dijete dobije onoliko naljepnica koliko slatkiša u tjednu treba pojesti. Tako da čim pojede jedan slatkiš, mi uklonimo jednu naljepnicu i tako dijete u bilo kojem trenutku točno zna koliko još slatkiša ima na raspolaganju. Ono što je važno je poticati na samorefleksiju zapravo nakon toga. Što bi to značilo? Kada nam prođe tjedan, trebamo popričati sa svojim djetetom o tome koje osjećaje je imalo u tom procesu. Te je jako važno u kojim situacijama je dijete imalo još većih poteškoća nekako sa nošenjem, sa tom odgodom zadovoljstva, odnosno kada je skoro posustalo. U tim situacijama bitno je zapravo da sa djetetom razvijemo određenu strategiju koja će mu pomoći u nošenju sa odoljevanjem porivom. I ono što je važno, naravno, ako dijete uspješno izdrži, odnosno ne pojede više od predodređenog broja slatkiša kroz tjedan, jako ga je važno nagraditi. Dakle, ne samo usmenom pohvalom, već možemo ga nagraditi nekom aktivnosti koju dijete voli ili dodatnim vremenom za igru. Tu trebamo naglasiti samo da kao nagradu ne koristimo hranu, jer to će onda imati malo možda kontraefekt. Budite hrabri i evo, vjerujte u to da možete uspjeti, budite strpljivi i na dobrom ste putu. Došli smo i do trećeg pitanja koje nam je postavila Katarina i ono glasi: dijete mi ima 3 godine, često primjećujem da uzima drugima igračke i ne reagira kad se drugo dijete rasplače. Ne voli ništa dijeliti i čini mi se da je jako usmjeren sam na sebe. Bojim se da nema dovoljno razvijenu empatiju i htjela bih to promijeniti. Kako? Katarina, hvala puno na ovom pitanju. Zasigurno je ovo dosta izazovno s čime se susrećete, tako da ćemo pokušati objasniti kroz primjer. Ajmo zamisliti da dijete uzme igračku drugom djetetu, recimo u parku. Ono što je bitno je tu svakako vaša komunikacija i vaša uloga kao roditelja, odnosno tu možete reći za početak: vidim da je Luka tužan što si mu uzeo igračku. Nakon toga dijete može se praviti da nije čulo, gledati u drugu stranu i nekako ignorirati cijelu situaciju. Međutim, mi se trebamo maksimalno truditi usmjeriti pažnju na riječi koje mu izgovaramo. Nakon toga možemo reći nešto slično, malo parafrazirati u smislu:
vidim da je Luka tužan što si mu uzeo igračku, kako bi tebi bilo recimo da ti netko uzme omiljenu igračku? Tu će vrlo vjerojatno dijete već nešto odgovoriti, možda u smislu, ba ne bi mi se baš svidjelo. Tu možemo nastaviti u smjeru, ajmo vidjeti, s obzirom na to da je Luka tužan, ajmo mu vratiti igračku, da ga malo razveselimo i možemo to napraviti zajedno. Tu naravno može doći do djetetova negodovanja, ali tu je isto važna naša uloga da i mi izmodeliramo i da zajedno s njime vratimo tu igračku djetetu. Nakon toga je važno pohvaliti dijete. Možemo reći nešto kao što bravo, hvala ti što si vratio tu igračku, vidiš kako je Luka sada sretan. Što se još ovdje često događa? Što mi zapravo kod djece ponekad kada čujemo da su se nekako izrazili kako mi ne bismo željeli, da mi eliminiramo njihove osjećaje, odnosno da ih ne uvažavamo. To bi bilo, evo opet ćemo dati jedan primjer, ako kažemo mrzim Ivana, više se nikada s njime neću igrati. I mi to često znamo reći joj pa ne mrziš ga, pa sigurno ćete se opet igrati, pa Ivan ti je najbolji prijatelj. Međutim, to nije dobro. Mi tu trebamo validirati i naglasiti emocije koje dijete doživljava. Tu bi bilo adekvatnije reagirati u smjeru pa vidim da si ljut, vidim da si uzrujan i nešto što je Ivan napravio te sigurno jako iznerviralo. Na taj način možemo recimo i sebe zamisliti u nekoj situaciji kada se nekome požalimo, a netko nas pokuša oraspoložiti. Pokušajmo, evo recimo kažemo joj nemam volje danas otići na posao, baš mi je teško, imam izazovne zadatke i da nam prijatelj ovdje kaže ma budi zahvalan što uopće imaš posao, pa trebaš biti sretan. Jel? Mi zapravo time samime ne dobivamo da nas je netko razumio i shvatio. Tako da pokušamo i na taj način razvijati empatiju. I još treće, možemo isto tako poticati nekakve slikovnice, priče koje razgovaraju u većoj mjeri o emocijama, o empatiji i na taj način kod djeteta razvijati to suosjećanje. Martin nam je postavio 4. pitanje i ono glasi: je li za dobrobit djeteta bitnije da se posvetimo razvoju njegove klasične ili emocionalne inteligencije? To je zasigurno pitanje, odnosno debata koja se već dugi niz godina vodi u svijetu, točnije praktički od prije 15 do 20 godina od kada je koncept emocionalne inteligencije stvoren i nekako postao opće prihvaćen u svijetu. O čemu se tu zapravo radi? Dakle, prije se vjerovalo da je isključivo kvocijent inteligencije nešto što utječe direktno na našu uspješnost u akademskom smislu, u karijernom smislu i da će vrlo vjerojatno osobe koje imaju visok IQ biti onako sretne, zadovoljne u životu, bilo profesionalno, bilo privatno. S druge strane, unazad 15 do 20 godina smo primijetili da imamo jako puno primjera zapravo osobe koje imaju visok IQ, ali s druge strane nešto im nedostaje jer ne postižu taj uspjeh u životu. I ono što nedostaje je upravo ta emocionalna inteligencija, odnosno kaže se da ponekad i niži IQ uz višu emocionalnu inteligenciju može dovesti do veće sreće i zadovoljstva u životu. Odgovor bi bio zapravo da je jedno i drugo važno razvijati kod djeteta, a načini na koji ćete to postići, prvenstveno klasičnu inteligenciju možete postizati odabirom igara kojima se dijete igra, dakle da se tu postiže i razvoj prostorne orijentacije i numeričke i verbalne inteligencije i recimo odabirom izvannastavnih aktivnosti, a s druge strane emocionalnu inteligenciju ćete poneviše razvijati upravo vi kroz različitu komunikaciju, kroz interakciju sa djetetom, a naravno i kroz odabir različitih sadržaja kao što su priče, kao što su crtići ili filmovi koji opet naglasak stavljaju na emocije i na empatiju. Hvala vam svima na postavljenim pitanjima i aktivnom sudjelovanju. Nadamo se da smo uspješno odgovorili na vaše dvojbe i dileme oko različitih pitanja na temu kako odgojiti sretno dijete, kako razviti emocionalnu inteligenciju i samoregulaciju i vjerujemo da smo nekako povezali da i mi odrasli, pa tako i djeca, naravno uče iz iskustva. Željela bih vas prisjetiti isto tako da je ovo zadnja prilika da sudjelujete u nagradnom natječaju i isto tako da potencijalno osvojite individualne konzultacije. Vidimo se!